Sjeme. Razmatranje na Evanđelje dana za 6. rujna 2025. godine. Luka 6, 1-5. Autor Otac Lorenzo Montecalvo. Postoje kršćani koji su u odnosu s Gospodinom prožeti formalizmom i ritualizmom, ali im nedostaje srž. Formalnosti i rituali su važni, ali u nekim prilikama nisu neophodni. Ono čega ne smije nedostajati u prakticiranju naše vjere jesu duh i istina. Formalnosti i rituale ustanovio je čovjek kako bi štovanje Boga bilo savršeno. Ali štovanje Boga ne može se uvijek vršiti po zakonima i obredima koje je ustanovio čovjek. Ljudske potrebe uvijek trebaju biti važnije od formalnosti i obreda, kako nas uči današnje evanđelje. Naravno, crkva je ustanovila post sat vremena prije primanja pričesti, ali ako neki čovjek ima potrebu jesti jer se osjeća slabo, nije grijeh ići na pričest punog stomaka. Težak nedostatak ljubavi bio bi kad bi netko rekao: iako baš i ne moram jesti, svejedno ću jesti i ne zanima me ono što crkva naučava ili savjetuje. Sad se među katoličkim vjernicima vodi velika rasprava o tome kako primati Euharistiju, na usta ili na ruku. Umjesto da gube vrijeme kako ju primati, bilo bi bolje trošiti vrijeme i energiju na učenje i podsjećanje katolika da Euharistiju prime čista srca. Ako idem primiti Euharistiju ruku prljavih od škrtosti, nasilja i nepravde, činim svetogrđe. Ako primam Euharistiju u usta isprljana ružnim riječima, sudovima, psovkama i proklinjanjima, činim svetogrđe. Kršćanska vjera je sačinjena prije svega od duha i istine, kako kaže Isus Samarijanki. Koji su to duh i istina kojima treba biti prožeto kršćansko štovanje? To je ljubav. Štovanje bez ljubavi je kao stablo bez ploda. Lijepa i savršena liturgija u očima čovjeka nije uvijek Bogu mila. Amen. Aleluja.